Pa to sam ja primetio ovako, ja i ljudi koji možda se bave takvom nekom literaturom, a vjeruju mi da su rijetki, nalaze na taj pojam ne dugo, nije on dugo tu s nama, 2-3 godine. Prije tog su te sve knjige koje se bave tom temom uopće ga nisu koristile. Možda i više u nekim knjigama koje se pojedinačno se negdje pojavile. Ali u stvari većina ljudi, mojih prijatelja, iz dečki iz benda, ovo, transhumanizam, šta je to transhumanizam? Makar s druge strane postoji diplomski radovi i doktorski radovi na tu temu. Koje si spominjao, da, neke? Ne, neke sam spominjao, neke sam tek sad saznao da postoje na nekim zagrebačkim sveučilištima doktorski radovi na temu antropologija, transhumanizam. Sad me neki Slavonac pitao u Slavonskoj Orahovici, ono da je htio doktorat o transhumanizmu pisati, ali nije znao kako da mu pristupi, a da bude objedinjeno, da ipak mora imati neku temu i tezu koju će na neki način braniti, tako dalje. Tu se nametnulo rješenje nekakve utjecaja tehnologije na neuroplastiku mozga, ove knjige, Plitko, digitalna demencija i slično. Ali u svakom slučaju, transhumanizam jest složenac dvije riječi. Transhumanizam znači nadići ljudska ograničenja. Ideologija transhumanizma znači jest ideologija u kojoj se nadilaze ljudska ograničenja. Ali, kako je moj prijatelj u emisiji Odvisnik Dražen i o transhumanizmu rekao, težnja da se nadiđu ljudska ograničenja je oduvijek prisutna u čovjeku. I on je to nazvao organski ili prirodni transhumanizam. Što to znači? To znači recimo da ti možeš, ako vježbaš svoju pažnju, ako vježbaš karate ili tako nešto slično, neku borilačku vještinu, možeš se uvježbati da odjednom nadiđeš ograničenja čovjeka i jednom rukom polomiš 10 cigala. Ali si ti pritom produbljivao svoju pažnju i gradio sebe kao individu. Kako bi to riješio tehnološki transhumanist? Jer to je ono čemu pričamo. Danas kad se kaže transhumanizam, uvijek se misli na tehnološki transhumanizam. Makar sama bit reći transhumanizam znači samo nadići na ljudski način. Ali vidjet ćemo da tehnološki transhumanizam sa sobom nosi određene zahtjeve za prilagodbu čovjeka tom sustavu. I taj tehnološki transhumanizam bi stavio ruku od titana i opet bi razbio cigle. Znači on ne bi nadgradio sebe. Ali bi tehnološkim nadomjestkom bio više nego čovjek. I sad mali problemčić. Trebaš serijski proizvesti titanske ruke, jel tako? Zato ti možda trebaju serijski ljudi. I tu se sad otvara čitava Pandorina kutija. Ali kako god je bilo i kako god je nepoznato bilo, postoje transhumanističke deklaracije. To su jednostavno jedna ideologija koja je proklamirana, čiji su ciljevi jasno rečeni, nema tu nikakvih tajni. Evo, kao što sam rekao, prvo poglavlje sam slagao na temelju diplomskih radova koje se može naći na internetu, jer mi je trebala jedna baza nekih podataka, ne samo od toga. Dakle, u znanosti se već to pitanje raspravlja. A radi se o tome da je tehnološki transhumanizam, koliko god da se činilo da je tu riječ samo o kiborzima, kao medicina, pa ćeš bolje srce, lažna ruka, ne znam, metalna noga, neki skelet, egzoskelet ili slično. Ovdje se radi o tome da u stvari transhumanisti pričaju o stapanju čovjeka iz stroja u svojim radovima. Oni to reklamiraju kao dopuštenje čovjeku da pristupi tom nevjerojatnom elektronskom virtualnom svijetu interneta i svih drugih virtualnih stvarnosti i proširenih stvarnosti, a u praksi čine ono što je Michio Kaku nazvao BrainNet. Znači, taj fizičar njujorški je rekao, do sad se razmišljalo o internetu, mi do 2030. očekujemo BrainNet. Znači, svi ti mozgovi spojeni na razne uređaje, deformirana neuroplastike mozga do koje dolazi zbog izloženosti, fragmentiranosti. Zato neuroplastičnost mozga je, vam reći, ograđivanje sa novim znanjem ili tako nešto? Ne, nije, tu se ne radi o ograđivanju sa novim znanjem. Tu se radi o stapanju čovjeka sa mrežom na kojem će mu biti navodno... Ne pričamo o neuroplastičnosti, šta znači? Jel? A ne, neuroplastičnost znači da se naš mozak oblikuje u skladu s podržajima koje dobiva. Taksist ima bolji podržaj za prostor, muzičar ima ovaj podržaj, na temelju toga učimo i vježbamo. Nakon 6 sati boravka na internetu, neuroplastika se već prilagođava, 200 miliona neurona se slaže u novu mrežu. Ako ti stalno ponavljaš postupak, on se prilagođava u vlastnoj okolini. Ako je okolina kakva je, znači pretjerana informacijska zagađenost, fragmentiranost pažnje, onda i tvoja pažnja postaje slabija, i jednostavno ljudi postaju gluplji, manje kreativni, a da ne pričamo o tome da u trenutku kad ti dobiš elektronsko pomagalo, ti gubiš vlastitu sposobnost u sebi samom. I bit tehnološkog transhumanizma je da on u stvari gradi košnicu od ljudi koji bi trebali sami po sebi pojedinačno biti erodirani. Evo daću primjer jednog, to sam možda i zadnji put pričao, onog psihologa koji to jako dobro sažuje jednim eksperimentom. Dakle, utjecaj tehnologije na čovjeka samog, pazi, već sama svijest o postojanju tehnologije, a to je također dio ovog naslova pod sloboda narodu. On je, znači, dvije skupine klinaca su imale zadaću i jedna je znala da će biti zapamćena na hard disku, a drugi su znali da neće. I naravno dogodilo se da su ovi koji su znali da neće zapamtili, a ovi nisu.
ne svjesno, nego podsvjesno. I on je rekao, ovo je jako opasna situacija, jer naša kreativnost potiče iz toga što znamo. Ti ne možeš biti kreativan preko interneta. To je Teodor Rozak 60. godine rekao, teoretičar kontrakulture, rekao je, ulazimo u informacijsko doba i kada informacija stekne prevlast, to će biti svijet bez ideja. Jer prvo nastaje ideja, a onda iz nje informacija. Znači, mi danas idemo u suprotnom smjeru. Zašto? Zato jer je ideja da se stope čovjek iz troje. Ali kako da se stope? Pod isprikom da ćeš pružiti ljudima besmrtnost. Znači, tehnološki transhumanizam se temelji na materialističkoj paradigmi.